Čuvari ognja. Peti dio. Najslabije između slabih. Zapadno od grada Portlanda u državi Maine, oko 19 km ili 15 minuta vožnje automobilom, leži selo Gorham. Na sjevernoj strani sela nalazi se brežuljak Ford. Ovdje su se 26. listopada 1827. Robertu i Unike Harmon rodile dvije blizankinje Ellen i Elizabeta. Harmonovi su bili pobožna obitelj koja je pripadala metodističkoj crkvi. U obitelji je bilo osmero djece. Iako njihov dom više ne postoji, ova oznaka pokazuje mjesto gdje je po prilici stajao. Kasnije se obitelj preselila u primorski grad Portland, gdje je otac nastavio proizvodnju šešira, a mala Ellen pohađala školu u ulici Brackett. Međutim, kad je bilo 9 godina, zbog zavisti jedne od školskih vršnjakinja, došlo je do dramatičnog obrata u njenom životu. Ti si varalica, Ellen. Dobit ćeš svoje. Ellen. Ellen su odnijeli u njen dom u ulici Clark, gdje je ubrzo ustanovljeno da joj je razbijena nosna kost, što je uvelike izmijenilo njene crte lica. Ležala je u komi puna 3 tjedna. Kada se malo oporavila, ustanovila je da njen izgled uvelike određuje odnos drugih prema njoj. Ellen je u nekoliko navrata nastojala nastaviti s pohađanjem škole, ali su joj posljedice nesreće skoro onemogućile učenje kao i pamćenje onoga što je naučila. Ruka joj se toliko tresla da nije mogla napredovati u pisanju. Usprkos svem nastojanju, morala je konačno odustati od nastavka redovnog školovanja. Mnoge trenutke svoje osamljenosti i potištenosti provodila je ovdje u šumi Deering Oaks Parka. U ožujku 1840. u Portland je došao William Miller. Tu je održao niz predavanja o drugom Kristovom dolasku u crkvi koja je nekad stajala na ovom mjestu u ulici Casco. Obitelj Harmon je posjećivala ta predavanja o kojima je Ellen kasnije pisala. On je tumačio proročanstva s takvom točnošću i uvjerljivošću da su slušatelji ostajali bez daha. U lipnju 1842. Ellen i još 11 od drugih bilo je kršteno i primljeno u članstvo metodističke crkve, koja je nekada stajala pored sadašnje metodističke crkve u ulici Chestnut. No njeno radosno kršćansko iskustvo bilo je protkano trenucima neraspoloženja. Međutim, Millerov drugi posjet Portlandu učvrstio je njenu vjeru u Kristov drugi dolazak, vjeru koju je s oduševljenjem i radošću dijelila s drugima. Međutim, crkva kojoj su pripadali nije s odobravanjem gledala na to što su članovi obitelji Harmon prihvaćali Millerovo učenje. Ovdje je izvještaj sa tromjesečne skupštine te crkve koja je održana u rujnu 1843. Pastor crkve je izjavio da se Robert Harmon sa cijelom svojom obitelji, uključujući i Ellen, žali na odluku odbora kojem je isključen iz crkve. Crkva je na skupštini jednoglasno podržala odluku odbora za njihovo isključenje.
Ellen Harmon je često napominjala da joj je 1844. godina bila najradosnija godina života. No ipak je obitelj Harmon s tisućama drugih podnijela gorko razočaranje kada Isus nije došao 22. listopada 1844. Do prosinca 1844. većina je adventističkih vjernika napustila svoje vjerovanje u vjerodostojnost 22. listopada. Ellen Harmon je zajedno sa svojim prijateljicama prihvatila mišljenje da se ispunjenje proročanstva od 2300 godina mora očekivati u budućnosti. Upravo u tom istom mjesecu Ellen je primila prvo od 2000 viđenja i proročkih snova koje će joj Bog dati tijekom njenog 70-godišnjeg rada. Za vrijeme viđenja nije bila svjesna ničega što se oko nje zbivalo i kao i prorok Daniel, ni ona nije disala tijekom viđenja. Viđenja su se razlikovala po dužini trajanja. Bilo ih je vrlo kratkih, pa i onih koja su trajala do 4 sata. Neka od viđenja primala je javno, pred skupinama od nekoliko ljudi, pa sve do nekoliko stotina očevidaca. Tijekom prvih 30 godina njenog rada, ona su obično bila popraćena tjelesnim fenomenima, stvarajući tako kod očevidaca čvrsti dokaz da je ovo djelo Božije. Neka viđenja je primala tijekom molitve, pisanja ili govora i nisu bila popraćena fenomenima. Međutim, posljednjih 40 godina njene službe dobivala je viđenja u obliku proročkih snova tijekom noći. J.N. Loughborough, pionir crkve, prisustvovao je njenim viđenjima oko 50 puta. Zabilježio je da bi na početku svakog viđenja ponavljala riječ slava 3 puta, ali svakog puta sve tiše. U početku viđenja izgubila bi snagu i svijest, ali se mogla kretati sama po prostoriji. Ponekad bi znala gestikulirati i praviti pokrete rukama koje nitko od prisutnih nije mogao spriječiti. Oči su joj bile širom otvorene, pogled upravljen gore, te se činilo kao da intenzivno promatra nešto vrlo daleko. Iako nije disala, otkucaj srca bili su normalni i boja lica nepromijenjena. Na kraju viđenja činilo joj se da je okolina u potpunom mraku. Sposobnost uočavanja i najsvjetlijih predmeta vraćala joj se postupno. Neposredno prije njenog prvog viđenja u prosincu 1844. Ellenino se zdravlje naglo pogoršalo. Izgledalo je da će umrijeti od tuberkuloze. U tom stanju odazvala se pozivu svoje prijateljice Elizabete Haynes i došla u posjet njenom domu koji se nalazio s druge strane mosta u južnom dijelu Portlanda. Dajte hvalu Bogu, prizovite ime njegovo, objavljujte dijela njegova među narodima, pjevajte mu glasom psalmskim, objavljujte čudesa njegova, hvalite se imenom njegovim, neka se raduje srce onih koji traže gospoda, tražimo i mi gospoda na koljenima. Jednog jutra 3 druge mlade žene pridružile su se Eleni i gospođi Haynes u molitvi. Čim su kleknule na molitvu, Božja se sila spustila na Elenu koja je dobila viđanje Božje slave. Imala je osjećaj kao da se podiže sve više i više iznad ove zemlje. Rekla je da se okrenula da vidi adventni narod na zemlji, ali ga nije mogla naći. Kad je rečeno da pogleda gore, vidjela je usku i ravnu stazu kojom je adventni narod putovao ka svetom gradu. Iza njih bila je velika svjetlost za koju je anđeo rekao da je to ponoćni poklič Millerovog pokreta. Taj svjetlost obasjavala cijelu stazu pred njima i čuvala ih od pada. Ispred sebe su vidjeli Isusa koji ih je vodio u sveti grad.
kao Petar na uzburkanom moru i oni su bili sigurni sve dok su gledali u Isusa. U nastavku viđenja vidjela je Kristov drugi dolazak i uskrsnuće Božjeg naroda. Vidjela je uznesenje spašenih u Novi Jeruzalem, kao i neke njegove ljepote. Kada Ellen ispripovjedila svoje viđenje prijateljicama, one su ga primile kao odgovor na pitanja koje su ih mučila. Je li ih Bog doveo do razočaranja? Je li 22. listopada ispunjenje proročanstva ili velika obmana? Uska se staza uzdizala iznad zemlje. Na toj stazi nalazio se adventni narod koji je putovao prema gradu. Viđenje je potvrdilo vijest da je 22. listopada bio datum u skladu s Božjom providnošću. Taj datum označen kao svjetlost i za njih koja obasjeva cijeli put do svetog grada. Značajno je to što je svjetlost stajala na početku staze. Oni su se međutim nadali da taj datum predstavlja kraj puta. Radosna je vijest bila u saznanju da Isus poznaje njihova iskustva i da će on voditi stazom prema svetom gradu sve one koji su upravili svoj pogled prema njemu. Tjedan dana kasnije dobila je drugo viđenje u kome ju je Bog izričito pozvao da radi kao njegov vjesnik. Pokazao je protivljenja i nevolje kroz koje će morati prolaziti. Ovo ju je viđenje uznemirilo jer je bila svjesna svoje neiskusnosti, sramežljivosti i lošeg zdravlja. Bojala se također da se ne ponese. Ipak je prihvatila obećanje Božje pomoći i počela govoriti o onome što je Bog pokazao. Tada sam podigla oči i vidjela usku ravnu stazu koja se pružala visoko iznad svijeta. Među onima koji su je slušali 1845. bio je i William Foy. Na toj stazi nalazio se adventni narod koji je putovao prema gradu. Gospod mi je pokazao ovo isto viđenje. Upravo to sam i ja vidio. Dok je Ellen 2 sata opisivala svoje viđenje, Foy je neprestano potvrđivao njegovu točnost. Početkom 1845. Ellen je proputovala cijeli istočni dio države Maine i posjećivala skupine adventističkih vjernika. Dok je u veljači boravila u Exeteru, dobila je značajno viđenje. Tom prilikom dobila je uvid u nebesko svetište u kome je vidjela oca kako ustaje s prijestolja i ulazi u svetinju nad svetinjama. Isus je pošao za njim i stao pred njim kao prvo svećenik da primi svoje kraljevstvo. Ovo viđenje je objavljeno u časopisu The Day Star, Danica, tek 14. ožujka 1846. 5 tjedana iza broja istog časopisa u kome su Edson, Crozier i Hahn objavili rezultate svojih biblijskih proučavanja o svetištu. Ovo je viđenje na iznenađujući način potvrdilo njihova objašnjenja, do koji su došli više mjesečnim proučavanjem Biblije poslije 22. listopada 1844. Ovo je primjer značajne ilustracije odnosa koje je uvijek postojao između proročkog dara i proučavanja Svetoga pisma. Proročki dar nije dat kao zamjena za proučavanje Biblije, niti su viđenja osnova učenja crkve. Umjesto toga, viđenja potvrđuju rezultate proučavanja Biblije. Još jedna ilustracija za ovo može se vidjeti u svezi sa svetkovanjem 7. dana, subote. Na početku 1846. Ellen Harmon je upoznala Josepha Batesa. Bates je upravo počeo svetkovati 7. dan, subotu, te je s oduševljenjem govorio o tome svima koji su ga htjeli slušati. O njemu je Ellen pisala ovako. Vidjela sam da je on divan kršćanin, uviđavan i ljubazan, ali sam osjećala da griješi što se toliko zadržava na 4., a manje na ostalih 9 zapovjedi. U kolovozu 1846. Bates je objavio traktat od 48 stranica pod naslovom 7. dan subota kao vječni znak, u kojem je obrazložio biblijske razloge za njeno svetkovanje. Oče, molimo te sada da tvoj duh počiva na nama dok proučavamo tvoju riječ,
Molimo te da nas približiš istini i mudrosti. 30. kolovoza 1846. Ellen Harmon se udala za mladog propovjednika iz Milleritskog pokreta po imenu James White. Nedugo nakon vjenčanja Ellen i James su proučavali Batesov traktat. Uspoređivali su njegov sadržaj sa Svetim pismom i počeli svetkovati subotu te o tome učiti i druge. U to vrijeme u Novoj Engleskoj i državi New York bilo je oko 50 svetkovatelja subote. Sjeti se da svetkuješ dan subotni. Nekoliko mjeseci poslije toga posjetili su dom svojih adventističkih prijatelja u Topsamu u državi Maine. Bio je to dom Howlanda Stockbridgea, vrlo sposobnog inženjera. U ovom domu je u travnju 1847. Ellen dobila svoje drugo viđenje o nebeskom svetištu. Nakon razgledavanja prvog odjeljenja svetinje, ušla je u drugo odjeljenje svetišta, svetinju nad svetinjama. Tamo je vidjela ploče 10 zapovjedi i 4. zapovjed obasjenu naročitom svjetlošću. James i Ellen White su već prihvatili svetkovanje subote na osnovi biblijskih dokaza. Međutim, ovo viđenje u travnju 1847. Došlo je nekoliko mjeseci nakon što su oni otpočeli sa svetkovanjem subote. Ono je samo utvrdilo njihovu odluku i istaklo njenu važnost. Dok su boravili u Topsamu, Whiteovi su prihvatili poziv da budu prisutni na konferenciji u Rockhillu, u državi Connecticut, u domu Alberta Beldena. Tu konferenciju kasnije James White spominje kao prvi opći sastanak adventista sedmoga dana, iako još u to vrijeme nisu prihvatili taj naziv. Bila je to prva od 20 biblijskih konferencija koje su se održavale vikendima u razdoblju od travnja 1848. do prosinca 1850. Upravo na tim skupovima utvrđene su glavne točke učenja crkve adventista sedmog dana korištenjem iste metode koje je koristio Luther na saboru u Wormsu. Sveto pismo, razum i savjest. James Ellen White, Joseph Bates, Hiram Edson i drugi prednjačili su u proučavanju Biblije i sastancima za molitvu koji su često trajali i po cijelu noć. Važno je razmotriti i ulogu Ellen White na tim sastancima. Kad bi grupa u iščitavanju Biblije došla do točke koju nisu razumjeli, ona bi primila viđenje u kome joj je dano točno objašnjenje stihova koje su proučavali. Njen udio je u tome bio posebno značajan jer su svi znali da ona ne bi bila u stanju shvatiti njihove rasprave i razmišljenja kad ne bi bila u viđenju. Tijekom života Ellen White mnogo je puta dokazano da viđenja nisu dana da bi zamijenila proučavanje Svetoga pisma. Pri kraju 1888. ona je napisala: Bog od nas želi da priđemo Bibliji i da iz nje izvadimo dokaze. Kako su pioniri crkve u svom proučavanju postajali sve jedinstveniji u pogledu na važne istine Biblije, uvidjeli su potrebu da sve to objave u tiskanom obliku. Za vrijeme sastanka održanog u Dorchesteru, južnom dijelu Bostona, u državi Massachusetts, u studenom 1848. Ellen je dobila viđenje koje je trebalo pokrenuti crkvu na jedan ambiciozni program. Poslije viđenja rekla je svom mužu da treba tiskati jedan mali časopis i razaslati ga ljudima. Rekla mu je da je vidjela kako su od tog malog početka nastale rijeke svjetlosti koje će obasjati cijeli svijet. Bio je to pravi izazov maloj skupini siromašnih mladih vjernika. Sljedeće godine, 1849. objavljen je u državi Connecticut ovaj skromni časopis s naslovom The Present Truth, sadašnja istina. James White je donio 1000 primjeraka tog časopisa u dom Alberta Beldena. To je mala grupa klekla na molitvu tražeći Boži blagoslov. Sljedeće godine umjesto njega počelo je objavljivanje časopisa pod nazivom Second Advent Review and Sabbath Herald, pregled i glasnik, danas poznat pod nazivom Adventist Review, adventistički glasnik koji se čita po cijelom svijetu. U 1875. Whiteovi su bili ovdje u Battle Creeku, državi Michigan, na biblijskom seminaru i posvećenju prvog adventističkog koleđa. Neposredno prije posvećenja koleđa, Ellen se naglo razboljela od gripe. U strahu za njezin život, neki od starješina crkve okupili su se na molitvu. Tijekom molitve ona je ozdravila i dobila 10-minutno viđenje. U tom viđenju vidjela je svijet obavijen tamom.
Odjedan put, kroz tu tamu, počela su se javljati mala, mala svjetla, koja su u početku tinjala, a zatim svijetlila sve jače i jače, paleći pri tome nova svjetla, dok sav svijet nije zablistao svjetlošću. Kad je kasnije obrazlagala svoje viđenje, govorila je da je vidjela kako tiskarski strojevi rade širom svijeta. U to vrijeme crkva imala samo jednu tiskaru u Battle Creeku. James White ju je prekinuo u izlaganju i zapitao može li se prisjetiti imena država u kojima je vidjela te tiskarske strojeve u radu. Ne, ne znam imena, ali ako ih ikada budem vidjela, prepoznaću ih. O da, sjećam se jednog. Anđeo je rekao Australija. Pri kraju 1891. Ellen White je došla u Australiju. Uskoro, poslije svog dolaska, posjetila je tiskaru koja je upravo bila osnovana u ulici Best u Melbourneu. Prepoznala je ljude koji su radili na strojevima i govorila im o njihovim međusobnim odnosima na osnovi viđenja koje je dobila prije 17 godina. Međutim, proročki dar nije dat samo da vodi crkvu i proširuje njene vidike. U poslanici Efežanima, 6. poglavlje, apostol Pavao upozorava crkvu da se treba upustiti u borbu protiv đavolskih napada i zlih duhova koji borave u nebeskim prostorima. Prema tome, druga važna zadaća proročkog dara je zaštita crkve od prijevara i napada njenih neprijatelja. Deset minuta vožnje od kuće Hirama Hetsona u Heightsvilleu, u državi New York, nalazi se rodno mjesto suvremenog spiritizma. Ovdje su članovi obitelji Fox 31. ožujka 1848. po prvi puta začuli tajanstveno kucanje. Ubrzo je uspostavljena veza s inteligentnim bićem koje se krilo iza tog kucanja. Bio je to navodno duh nekog putujućeg trgovca, koga su ovdje ubili prije mnogo godina. Kasnije, te iste godine, 1848. u Rochesteru u državi New York, prikazano je to kucanje u javnosti. Već nakon prvih 10 godina, tisak je ocjenjivo da se broj onih koji vjeruju u takva prikazanja duhova, to jest spiritizam, penje na milijun, a da samo u Sjedinjenim Državama ima više od 40.000 spiritističkih medija. Ellen White je primila upozorenje na ta kucanja u Rochesteru u jednom viđenju koje je dobila 1849. Vidjela sam da je tajanstveno kucanje u Rochesteru i drugim mjestima dijelo Sotonine sile i da će postajati sve općenitije jer će biti zaogrnuto plaštem religije. Oko godinu i pol kasnije dobila je još jedno viđenje u vezi s istim fenomenom. Uskoro će se smatrati svetogrđem ako se govori protiv kucanja, jer će se ono širiti sve više i više. Čak i čuda koje je činio Isus pripisivat će se takvom spiritističkom fenomenu. Točno ispunjenje ovih proročanstava zabilježeno je u knjizi 100. obljetnica suvremenog spiritizma, koju je 1948. godine izdalo Nacionalno spiritističko udruženje Amerike. Ovdje, na 68. stranici, piše: Med je prorekao rođenje Krista, čiji je kratki život na zemlji bio ispunjen činjenjem mnogih takozvanih čuda, koja su u stvari bila spiritistički fenomeni. Što reći za svetogrđe protiv kucanja, strana 34. Ni svećenik, ni tisak ne bi smjeli nedostojno govoriti ili spominjati tu svetu riječ spiritizam. To se može činiti samo čistim rukama i čistim srcem. Je li spiritizam ogrnut plaštem religije? Strana 69. Spiritizam postaje univerzalnom religijom. On je krvotok kršćanstva. On je u stvari više od kršćanstva. Ellen White je govorila i o moći Sotone da pred nama pokaže prilike naših prijatelja i rođaka za koje znamo da su mrtvi. U knjizi Zov istine, svjedočanstvo prevoditelja G.B. Phillipsa, poznati prevoditelj Novog Zavjeta govori nam o sastanku s dobro poznatim kršćanskim piscem Lewisom. Neobična činjenica glede tog sastanka jest da je on održan nekoliko dana nakon Lewisove smrti. Kada je Phillips to ispričao svom biskupu, on mu je odgovorio da se takve stvari stalno zbivaju.
1861. Sjedinjene Države su stajale na pragu velike krize. Uoči subote 12. siječnja, četiri južne države izdvojile su se iz Saveza, ali nitko nije očekivao rat. Tek tri mjeseca kasnije, predsjednik Lincoln pozvao je vojsku. No Bog je znao budućnost te upozorio svoj narod na ono što dolazi. Subota 12. siječnja bila je posebno radostan dan za vjernike Adventističke crkve u Parkvillu u državi Michigan. Toga dana trebalo je posvetiti njihovu novu zgradu crkve. Toj prigodi prisustvovalo je nekoliko viđenijih starješina crkve, a među njima bili su Ellen i James White. U poslijepodnevnim satima, pri kraju svog izlaganja, Ellen White je dobila viđenje koje je trajalo 20 minuta. Kad su je pozvali da im opiše što je vidjela, ona je ozbiljnim glasom upozorila da će još i neke druge države istupiti iz Saveza, što će izazvati strašan rat. Opisivala im je zvukove i prizore rata i stradanja bolesnih i ranjenih zarobljenika po bolnicama. Vidjela je uciljene domove zbog gubitka muževa, sinova i braće. Promatrajući prisutne, zastala je za trenutak i zatim rekla: ovdje među nama danas ima onih koji će u ratu izgubiti svoje sinove. Tri mjeseca poslije ovog viđenja u Parkvillu ispaljeni su prvi hici koji su Sjedinjene Države gurnuli u strašnu agoniju građanskog rata. U tom ratu palo je više Amerikanaca nego u svim ratovima Amerike zajedno. Najmanje pet obitelji od onih koji su bili na sastanku one subote poslije podne izgubilo je svoje sinove. Otkrivenje 12.17 ističe svjedočanstvo Isusovo kao jednu od dvije karakteristike koje će krasiti Božji narod neposredno prije Kristova drugog dolaska. Što je to svjedočanstvo Isusovo? U Otkrivenju 19.10 Ivan navodi riječi anđela koji kaže da je svjedočanstvo Isusovo duh, a u Otkrivenju 1.1 Ivan objašnjava da je ono što on kao prorok piše vijest koja dolazi od Boga preko Isusa Krista i njegovog anđela. Tako su proročke riječi nazvane svjedočanstvom Isusovim jer dolaze od Isusa, a ne od proroka. Izrazit primjer takvog načina rada kroz Ellen White može se vidjeti već u prvim iskustvima crkve u Washingtonu u državi New Hampshire. Ovdje je 1844. William Farnsworth najavio svoju odluku o svetkovanju subote i ovdje je organizirana grupa vjernika koja je svetkovala subotu. No tijekom nekoliko sljedećih godina neki su između vjernika počeli slabiti u vjeri. Sam William Farnsworth ponovno je počeo koristiti duhan, a neki stariji vjernici odali su se kritici i cinizmu. Ovo je obeshrabrivalo mnoge mlade vjernike u crkvi. Nešto je značajno nedostajalo da obnovi crkvu i vjeru. Upravo uoči Božića 1867. Washingtona su posjetili Whiteovi i Jane Andrews. Bili su gosti u udobnom domu Cyrusa Farnsworta, ovdje pored malog jezera Milan. Stigli su kasno u petak poslije podne. U ponedjeljak ujutro Ellen White se tijekom govora počela obraćati osobno onima koji su bili pred njom. Njene su riječi bile tako izravne i značajne svakome od njih da je svima postalo jasno da joj je sam Bog otkrio njihovo životno iskustvo. Među prisutnima bio je Eugene Farnsworth, jedan od 22 Williamova potomka. On je znao ono što drugi nisu znali, da mu je otac ponovno počeo koristiti duhan. Ako je ona sluškinja gospodnja, mislio je, ona će znati i to o mom ocu. Ubrzo zatim, Ellen White se obratila Williamu i rekla da je u viđenju doznala da je on rob duhana i da je, citiram njezine riječi, pokušavao prevariti sve da je napustio duhan. Eugene Farnsworth postao je svjestan da je bio svjedok proročkom daru na djelu. Kada je završila svoj govor, svi oni kojima se obratila su ustali i posvjedočili vjerodostojnost onoga što je rekla o njima. Iskreno se kajući, oni su iznova posvetili svoj život Bogu. 18 mladih ljudi je tog dana posvetilo svoj život Kristu. 9 od njih je kasnije posvetilo cijeli svoj život radu u Božjem dijelu. Među njima je bio i Eugene Farnsworth. On je postao evanđelistom
i administratorom u Sjedinjenim Državama, Australiji, Novom Zelandu i Velikoj Britaniji. Zašto je Bog poslao svog vjesnika u njihovu crkvu? Zašto je Bog darovao svjedočanstvo Isusovo ili duh proroštva svoje crkvi ostatka? Odgovor na ova pitanja je isti. Starozavjetni odgovor se nalazi u drugoj knjizi Ljetopisa 36.15. Jer mu bijaše žao svojega naroda. U Efežanima Novi Zavjet to objašnjava još potpunije, 4. poglavlje 12. i 13. Bog je pozvao neke da budu proroci, da priprave svete za djelo službe, za izgradnju Kristova tijela, dok svi zajedno ne dođemo k jedinstvu u vjeri. Ellen Gould White, supruga, majka, spisateljica, Božji vjesnik. Izabrana dok je još bila najslabija od slabih, da bi postala izvor snage skupini ljudi koje je Bog pozvao u ovim posljednjim danima svjetske povijesti. Crkvi Adventista 7. dana.